Lijep pozdrav, cijenjeni gledatelji. U prošlom šahovskom komentaru vidjeli smo pobjedničku partiju Ivana Šarića s turnira u nizozemskom Vajku. Danas ćemo skrenuti pozornost na pobjednika turnira Magnusa Carlsena. On je osvojio prvo mjesto sa 9 bodova iz 13 partija, s pola boda prednosti ispred četvorice pratitelja. Treba reći da je Carlsen krenuo vrlo blijedo sa 2 remija i jednim porazom u prva 3 kola, ali nakon toga je nanizao nevjerojatnih 6 pobjeda za redom i time podsjetio na fantastičnih 7-7 Fabiana Caruane na turniru u St. Louisu. Time je Carlsen praktički riješio pitanje pobjednika turnira, a jedna od najvećih prepreka na tom pobjedničkom pohodu bio mu je upravo Fabiano Caruana. Njihovu međusobnu partiju vidjet ćemo u današnjem komentaru. Dakle, u ovoj partiji Carlsen je imao crne figure, a Caruana je sa bijelima otvorio sa e4. I obično u zadnjih godinu dvije smo u njihovim dvobojima viđali potez e5, kada bi Carlsen najčešće igrao takozvanu berlinku. Ovo samo pokazujem da vas podsjetim. Znači, to je berlinka ili berlinski zid. Znači, ima reputaciju vrlo čvrstog otvaranja. Međutim, Carlsen je u ovoj partiji izabrao oštrije c5, dakle ulazak u sicilijanku. Očito je imao namjere nešto agresivnije nego da igra na remi. Znači, nakon konj f3 nastavio je skakač c6 i sada najčešće bijeli igraju d4 sa prelaskom u otvorenu sicilijanku. Caruana očito nije očekivao potez c5 i nije htio ulaziti u neke teoretske duele, tako da je izabrao mirniji potez, lovac b5, upravo po uzoru na Španjolku. Znači, ako usporedimo ovu poziciju sa tipičnom pozicijom Španjolke, vidimo da je samo razlika u položaju e i c pješaka. Ovdje se ipak smatra da je to nešto bolje za crnoga i sad on ima ovdje izbor između nekoliko poteza. Jedan od njih je recimo e6 s namjerom da se skakač razvije na polje e7. Također se može skakač razviti i na f6. A drugo pitanje je gdje razviti ovog lovca. U ovoj partiji Carlsen je odlučio fianketirati ga, znači razviti ga na polje g7. I ovdje je Caruana prvo napravio izmjenu kojom kvari pješačku strukturu crnoga. Sada se može uzeti sa D ili sa B pješakom. Obično uzimaju sa D pješakom, jer ako bi se uzelo sa B, nešto je teže razviti ovog lovca. Znači, odmah se uzima sa D pješakom, računajući da bi se taj lovac možda nekad mogao razviti na G4. Sada je Caruana igrao prirodan potez D3, time on otvara i svoga lovca, i nakon također jednog prirodnog poteza lovcem, Caruana igra H3. Cilj tog poteza je da se spriječi aktivnost putem ovog vezivanja, znači sa lovac G4. I ovo je sve već viđeno puno puta. Carlsen bira varijantu sa skakač na F6 i nakon skakač C3 on igra potez B6. Također se ovaj skakač može prebaciti na D7 s idejom da odavde on brani pješaka na C5 i zatim potezom E5 i manevrom skakača proba zauzeti neka centralna polja. Međutim, Carlsen igra, znači, plan sa B6 i nakon lovac E3, što je sasvim logičan potez u ovoj poziciji, on igra jedan vrlo rijedak potez, a to je E5. Obično se prvo rokira i tek nakon što, recimo, bijeli odigra dama D2, tek sada crni igra E5. Moramo reći, znači, i u ovoj poziciji, a i u onoj u partiji, da se čini na prvi pogled kao da je ovaj pješak se može uzeti. I možda je u partiji Caruana stvarno treba uzeti tog pješaka. Naime, sada na skakač E5 postoji jedan međupotez, a to je skakač E4.
ideja je, znači, otkriveni napad na skakača i u slučaju kad bi sad, recimo, bijeli uzeo tog skakača, crni ga jednostavno može vratiti ovog drugog skakača i on ostaje u podjednakoj poziciji, čak sa lovačkim parom, što je u korist crnoga. Tako da, se čini da stvarno bijelom se ne isplati ta izmjena. Međutim, konkretno u ovoj poziciji, dok crni još nije rokirao, bijeli ima vrlo jak međupotez dama F3. I ideja tog poteza je, znači, napasti točku F7. Ako bi sad crni pokrio tu točku, onda slijedi dama C6 šah, pada pješak. S druge strane, ako bi uzeo lovcem tog skakača, sada neću uzeti sa skakačem, već sa damom. I sada imamo vezivanje po E liniji i kada bi se crni obranio tog vezivanja, pao bi pješak nakon dama C6, a nakon toga bio bi šah kralju i napad na topa. Tako da bi to bila jedna nezgodna pozicija za crnoga i kompjuterski programi ovdje daju prednost bijelome. Znači, u slučaju da se desila ova izmjena na E5, dama F3 je potez koji daje prednost bijelome. Zbog nekog razloga Caruana možda nije bio upoznat sa tom pozicijom i nije uzeo pješaka na E5, nego je odigrao prirodan potez rokada. I sada je Carlsen napokon rokirao kao i bijeli. I sada već taj skakač E5, skakač E4 nema ovaj međupotez sa damom, tako da cijela ideja bijelome sad gubi smisao. On je onako nakon rokade odlučio igrati poziciono i odigrao je potez A3, tipičan plan u ovoj poziciji, znači želi sa B4 potkopati pješačku strukturu crnoga na daminom krilu. Carlsen to za početak sprječava s potezom dama E7, jer kao što vidimo B4 bi sada izgubilo pješaka. I ovdje Caruana igra potez dama B1. Drugi potez koji ima smisla ovdje je topom na B1 i nakon toga B4. No Caruana računa da će aktivirati damu preko daminog krila. Naravno sad ovdje recimo neki potez tipa A5 ne bi bio baš dobar, jer preporučljivo je da strana koja je slabija, znači ovdje je konkretno crni nešto slabiji na daminom krilu, da se ne istrčava s pješacima na tom krilu. Carlsen je jako dobro svjestan toga i zato on igra na drugoj strani, na kraljevom krilu. Znači odigrao je potez skakač H5. Ideja poteza je ne samo da u nekim varijantama skakač može doći na točku F4, nego i da otvori put F pješaku. To se upravo i desilo u partiji. Znači, nakon poteza B4, Carlsen ignorira ovu prijetnju i započinje ofenzivu na kraljevom krilu. Sada Caruana prirodno uzima. Inače, ako bi uzeo, recimo, pješakom na F5, slijedio bi jak potez top F5. I poziciona prijetnja je žrtva kvaliteta na F3. Recimo, možemo vidjeti šta se dešava u slučaju uzimanja. Slijedi top F3, GF3. I sada ovaj lovac sa C8, koji smo rekli na početku da može biti jedna od najslabijih figura crnoga, dolazi u igru sa vrlo jakim napadom. Napada topa, a vidimo da je i kralj vrlo ugrožen. Tako da je to nešto što bijeli ne želi dozvoliti. Zato on neće uzeti pješaka na F5. Nego on će probati držati poziciju zatvorenom na kraljevom krilu i tražiti svoje šanse na daminu. Znači, on je prvo uzeo na C5. I sada je vrlo važno da crni igra, što je Carlsen i napravio, međupotez F4. Zašto? Zato što kad bi odmah uzeo tog pješaka, slijedio bi potez skakač A4 i sada bi bilo kasno za F4, bi lovac jednostavno uzeo pješaka s napadom na damu i na topa. Znači, to je jedan važan međupotez u ovoj poziciji, F4. Lovac se sklanja na D2 i tek sada Carlsen uzima
pješaka i to pješakom. Na prvi pogled se čini poziciono loš potez pješakom, jer udvaja pješake, a može uzeti damom. No, stvar je u tome što nakon uzimanja damom upravo bi Caruana postigao ono što je htio, znači aktivirao bi svoju damu i iznudio bi izmjenu dama crnome, tako da bi ušli u neku završnicu gdje su šanse bijeloga bolje radi otvorenih linija na daminom krilu, a s druge strane crni ne može baš nešto napraviti na kraljevom bez dame. Tako da, nakon uzimanja sa pješakom, crni više riskira, ali ima i veće šanse na pobjedu. Caruana je nastavio s potezom dama b3, koji se čini logičan, daje šah i nakon lovac e6 aktivira damu preko a4, napada ovog pješaka, on se treba braniti naravno, i sada igra potez dama a5. Znači, njemu je cilj iskoristiti ovu slabost na c5. Vidimo da nema nijednog drugog pješaka koji može braniti pješaka na c5. I zato Carlsen kreće u kontranapad. Znači, s potezom g5 pokušava otvoriti poziciju na kraljevom krilu. Caruana igra nastavak svog plana, znači napada pješaka. Carlsen također nastavlja sa svojim planom. I poslije izmjene Caruana osvaja pješaka na c5. Sad, s obzirom na ono što smo rekli ranije, ne bi imalo nikakvog smisla mijenjati crnome dame, jer ne bi imao s čime napadati kralja. Znači, on čuva dame. I sada već postoji jedna dosta ozbiljna prijetnja postavljanja damu na g liniju. Ovdje je možda i kritičan trenutak u partiji, jer je Caruana odigrao potez skakač h2, koji je gruba greška. On se bojao instinktivno ove izmjene na f3, kojom bi se ogolio bijeli kralj. No, analiza pokazuje da s potezom top na e1, recimo nakon izmjene na f3 i jednog šaha, kralj bi našao utočište na točki e2. Znači, on bi bio jako dobro zaštićen pješacima i u ovakvoj nekoj poziciji bijeli uopće ne bi bio slabiji, dapače, možda bi bio i bolji. Tako da, to bila propuštena prilika za Caruanu i on je odigrao potez skakač h2, očito previđajući sljedeći odličan potez crnoga f3. Znači, to je žrtva figure koju je teško ne prihvatiti. I sada ćemo vidjeti koja je poanta. Znači, nakon poteza dama g6 napadnut je skakač i ako bi se skakač maknuo, recimo, odmah vidimo da uzimanje na e5 ne bi bilo dobro zbog mata. Znači, skakač bi se jedino mogao maknuti na polje e3. Znači, jer brani točku g2, no u tom slučaju slijedi potez lovac h6, kojim bi se uništio ovaj skakač i ne bi bilo dobre obrane od mata na g2. Također, uzimanje pješaka bi bilo loše, jer sada top će uzeti na f3 i ostaje ovo vezivanje, skakač nema podršku. Vidimo da je dama skroz izvan igre na ovoj strani. Znači, ne može nikako, a i skakač, znači ne mogu nikako pomoći svome kralju. I u takvoj situaciji jedini potez koji je Caruana brzo i vidio je dama e7, s namjerom da prekrije ovu liniju sa potezom dama g5. Sada slijedi još jedan vrlo jak međupotez. Znači, prije uzimanja na g4, Carlsen napada topa. Ne bi bilo dobro uzeti kraljem, jer onda bi dama uzela ovog skakača sa šahom i zapravo bio bi mat u sljedećem potezu. Tako da se to mora maknuti. Caruana ga je maknuo skroz na b1, računajući da bi se on mogao po b liniji uključiti u igru. I sada Carlsen vraća figuru, ali vidimo da je to jako dobra pozicija za crnoga. Kralj je i dalje u opasnosti i Caruana zato poseže za potezom dama g5. Ako bi bijeli sad, odnosno crni, ako bi probao dati mat damom na h1, onda bi dama uzela pješaka.
Znači, Karlsson je sad odigrao potez dama E2 s prijetnjom napada na F2. Karuana se vratio na E3. I Karlsson je ponovio poziciju. Odigrao je damom na G4. Zapravo, na taj način signalizira crnom, bijelome da samo on igra na pobjedu. Jer je ponovio poziciju. I tek sad mijenja dame na polju G5. I sad smo došli u završnicu. Materijal je jednak. I Karlsson odmah igra potez kojim postavlja prijetnju. Znači, nakon skakač F4 prijetnja je skakač H3 šah i pada lovac. Također možemo primijetiti da su figure bijeloga vrlo daleko na ovoj strani. Ne sudjeluju ovdje gdje se vodi većina igre. Tako da mu pozicija je sigurno nešto slabija, ali on sad vuče potez koji je ključna greška, uzima skakača. Bilo je nužno igrati potez kralj H2, upravo kako bi se spriječio potez skakač H3. I crni bi imao malo bolju završnicu, ali uz preciznu obranu bijeloga vjerojatno bi završilo remi. No, ovo je baš velika greška, jer crni će uzeti pješakom, otvarajući dijagonalu lovcu i napadajući topa u isto vrijeme. Ako bi se sad, recimo, bijeli obranio od tog napada, slijedio je potez F3 i sa ovim pješacima na kraljevom krilu bijeli kralj bi sigurno bio u matu. Samo možemo zamisliti kako top dolazi na H1. Tako da je Karuana ovdje morao, što je on očito i predvidio, morao je uzeti na G2. Sada slijedi F3, to je dobar šah, međupotez. Kralj se sklanja na F1. I ovdje je trenutak gdje vidimo pravu snagu velikog šampiona. Vjerojatno bi većina igrača ovdje, pa čak i jakih velemajstora, uzela topa i igrala ovu poziciju sa kvalitetom više. No Karlssonu to nije dovoljno i on igra fantastičan potez, top F4. U prvi mak se čini vrlo čudnim jer bijeli jednostavno može igrati top A2 da obrani svog topa. No sad vidimo pravu ideju. Slijedio bi potez top H4 s prijetnjom mata na H1. I kad bi kralj probao pobjeći preko polja E1, naravno, crni bi mogao dati šah i pojesti topa, ali ima još jače lovac H6, gdje ne daje kralju da pobjegne i idući potez je top H1 mat. Znači, vrlo jaka ideja Karlssona. On je sad, odnosno Karuana je sad ovdje igrao potez C3 kako bi spriječio napad na topa. I Karlsson vuče potez top na D8. Znači, napada pješaka. Bijeli ga, naravno, brani. I još jedan vrlo jak napadački potez. Lovac H6. Cilj je da prijeti top H4. Kao što smo rekli, kralj E1 bi bio top H1 mat, jer kralj ne može doći na polje D2. Ovdje je već pozicija dosta kritična za Karuanu. On je odlučio se na bijeg kraljem preko C2. Nakon šaha, Karlsson je izvukao iz rukava još jedan fantastičan potez, C5. Ideja poteza, vidjet ćemo, je u tome što u slučaju top E2, sa idejom da pojede pješaka, bijeli bi imao potez top B2. Znači, on bi indirektno branio tog pješaka. No, nakon C5, ako bi sada bijeli uzeo tog pješaka, slijedio bi potez topom i sad više nema onog obrambenog poteza top B2, jer je skakač otišao sa A4 i nakon što bi pao ovaj F pješak, pozicija bi bila vjerojatno izgubljena za bijeloga, s obzirom na to da top na drugom redu u završnicama je gotovo sigurna pobjeda. Karuana je već ovdje u kritičnoj situaciji i vuče možda očajnički potez kralj C2. I nakon uzimanja napada topa, ali to mu ne vrijedi ništa jer
svejedno, crni igra topom na e2. Još je slijedilo c4. I nakon uzimanja top f2, top je došao ovdje braneći šah. I Carlsen vuče jednostavan potez kojim završava partiju. Top e2 sa ubitačnom prijetnjom top e3. I nakon toga oba crna slobodnjaka idu naprijed. Bijeli ima samo dva pješaka manje, ali njegove figure su u takvom kaosu da jednostavno ne može se braniti od svih prijetnji crnoga. Evo, vidjeli smo sjajnu predstavu Carlsena u stilu velikog prvaka. Mnogi se pitaju i nagađaju u čemu je tajna nadmoći Magnusa Carlsena. Neki to pripisuju skandinavskoj hladnokrvnosti i vikinškom borbenom duhu. Drugi smatraju da je stvar u besprijekornoj tehnici konačnica u stilu Capablanke, a neki u prvi plan stavljaju hipnotizirajući psihološki utjecaj na protivnika po kojem su bili poznati Talji Kasparov. Pa ipak možda je najbolji odgovor na to pitanje dao pragmatični ruski velemajstor Griščuk. On je razočarao sve spekulante izjavom da nadmoć Carlsena jednostavno leži u tome što on stalno igra jake poteze. Nadam se da ste uživali u ovoj partiji, cijenjeni gledatelji. Pridružite nam se u sljedećem šahovskom komentaru u kojem ćemo vidjeti još jednu pobjedu velikog Carlsena. Srdačan pozdrav!